Osjećam potrebu da prije što završim večeras da s vama podijelim, da ipak podijelim neku korisnu poruku, a ne ovo dugo švabe, ono. Jedna pjesma koja je toga malo bolje razmislili pravdu, a ono nema baš neku dugu poruku. Evo jedna pjesma s kojoj možete nešto naučiti, jer ćemo Dida i ja večeras izvesti u jednim nam ovaj puta u jednom skladnom aranžmanu. Za sve bajkerice i one koji se tako osjećaju, jedna pjesma koja je pjevala opasnostima alkohola i upara za učinku na alkohol. Alkohol nas seksualizirao. Kristofora skoro 20, Brian Goffley, piše u gradu City. Deixa eu tocar.